Danas ćemo se baviti jednom temom koja je zbog nedostatka izvora pa prilično obavijena jednim onako misterijom, kao da se radi o nekoj velikoj tajni koja zahtijeva svoje otkriće. Tema današnjeg videa je doseoba Hrvata ili doseljenje Hrvata, kako god to želite zvati, naravno sa jednim upitnikom, radi li se tu o 7. ili o kraju 8. stoljeća. Kao i u svakom slučaju moramo krenuti od početnih postavki, od izvora, no prije svega želim reći da je temelj ovog videa jedan rad sveučilišnog profesora Hrvoja Gračanina koji se zove The Croat Migration Meta-Narrative in Croatian Historiography, gdje se on bavi, dakle, na neki način je to dosadašnje stanje istraživanja po pitanju te tematike koju je on podijelio na nekoliko modela. No, naravno, to je temelj ovog videa jer je on tu fino u svom radu pobrojao zapravo sve relevantne povjesničare i arheologe i povjesničare umjetnosti i tako dalje, koji su se u prošlosti bavili tom tematikom. No idemo mi na sami početak. Kada govorimo o nekakvim migracijama naroda ili ratničkih skupina na području Europe, jasno je da je to bilo posebno izraženo u 4. i 5. i 6. stoljeću, djelomično i 7. naravno, jer se tada događaju velike promjene gdje imamo raspad carske vlasti na zapadu. Samo jedna mala digresija, ono što ljudi često vole onako istaknuti je tu, što je naravno u popularnoj povijesti jako izraženo, jer ajmo reći da popularna povijest dolazi najviše do običnih ljudi, je ta 476. i kada je svrgnut Romul Augustul, posljednji car na zapadu, pa se to prikazuje kao nekakva velika prekretnica, no činjenica je zapravo ta da je carska vlast se raspadala na zapadu kroz čitavo 5. stoljeće i sam taj čin svrgnuća Romula Augustula nije imao nekakav ogroman odjek kako bi se mislilo. Što više, nakon svrgnuća Romula Augustula su poslanici od Oakra poslali, dakle otišli su u Konstantinopol ili su poslali pismo u Konstantinopol, sad se više točno ne sjećam, i rekli da je jedan car dovoljan i za zapad i za istok, što je na neki način bila potvrda da ti ajmo kolokvijalno rečeno barbari koji su došli na područje Italije i dalje priznaju carstvo, samo u njihovim glavama, samo su se konkretno u Italiji borili za svoje interese da imaju što više zemlje, pa im je tu tadašnji zapadno-rimski car smetao, nije im smetalo carstvo kao takvo. Ali dobro, sad sam otišao u preveliku digresiju, ajmo se vratiti na poantu ovog videa, a to su te migracije. Dakle, svi ste upoznati s velikim migracijama Vandala, Huna koji su to sve pokrenuli, Ostrogota, Vizigota, Sveva, Franaka i tako dalje. No, dosta tih migracija je onako u povijesnim izvorima solidno dokumentirano. Kada govorimo o našoj hrvatskoj migraciji, ona je spomenuta u povijesnim izvorima, ali u povijesnim izvorima koji su nastali kasnije. Dakle, konkretno iz 6., 7. ili 8. stoljeća nemamo povijesni izvor koji bi govorio o doseljenju Hrvata. Idemo prijeći na prvi povijesni izvor koji u kasnim stoljećima govori o toj seobi Hrvata. Riječ je naravno o De administrando imperio ili o upravljanju carstvom Konstantina Porfirogeneta, gdje imamo dvije verzije doseljenja Hrvata. Prva, ona koja se smatra da je naravno nastala na dvoru, je ta koja doseljenje Hrvata na području istočne Jadranske obale, ili možda bolje rečeno u bivšu rimsku provinciju Dalmacija. Naravno, rimska provincija Dalmacija nema
to jest nije istovjetna Dalmaciji kakva je danas što se tiče granica. Jasno je da rimska Dalmacija puno širi prostor nego što je do današnja Dalmacija. Konstantin Porfirogenet veže hrvatsku seobu uz bizanskog cara Heraklija. Točnije rečeno, rimskog cara Heraklija, jer su se bizanski carevi zapravo nazivali rimskim carevima, ali radi lakšeg razumijevanja ćemo to nazvati bizanskim carem. Dakle, prema verziji koju donosi Konstantin Porfirogenet, Hrvati su došli na poziv, ili bolje rečeno na zapovjed Heraklija, pobijedili Avare, naselili se u Dalmaciju i ondje bili odani caru Herakliju i svim njegovim nasljednicima. Dakle, to je nekakav narativ koji donosi Konstantin Porfirogenet. Imamo nadalje verziju iz 30. glave De Administranda Imperia, koja se smatra zapravo hrvatskim Origogentisom. Origogentis je nekakva priča o postanku i zapravo, koliko je do sada poznato, Hrvati su jedini narod koji ima svoj Origogentis, a da se radi o narodu koji je slavenskog porijekla. Origogentis je uglavnom vezan za germanske narode. Taj Origogentis je došao iz ajmo reći, hrvatskog kulturnog kruga, ako to tako možemo nazvati, i on je nekim posredstvom došao do samog Konstantinopola i ostao je zapisan. Dakle, u tom hrvatskom Origogentisu Hrvati su samoinicijativno doselili iz bijele Hrvatske u Dalmaciju, pobijedili Avare, naselili Dalmaciju, kasnije se pobunili protiv Franaka, pobijedili Franke i sad imaju svoje vladare i vladaju tim prostorom. Još što je zanimljivo, u toj 30. glavi, u tom Origogentisu, se navodi da su Hrvati na ove prostore došli pod vodstvom petero braće i dvije sestre. Dakle, znate, Hrvat, Klukas, Lobel, Tuga, Buga, dakle dvije sestre, onda Muhlo i Kosjenac. Dakle, to su ti petero braće i dvije sestre. Naravno da su to mitske osobe, ali ono što možda bi povijesna znanost u nekoj budućnosti trebala istražiti je upravo taj hrvatski Origogentis, dakle kao jedan specifičnu pojavu za Hrvate kao dio tog nekog šireg slavenskog naroda, to jest kao dio, ajmo reći, naroda koji je dio nekakve šire slavenske kulture, ako to tako možemo nazvati, a da se radi zapravo o jedinom narodu koji unutar tog kruga slavenskog ima svoj Origogentis. To je što se tiče De Administrando Imperio. Dakle, konkretno, Konstantin Porfirogenet smješta doseljenje Hrvata u 7. stoljeće jer ga veže za cara Heraklija, dok u ovoj drugoj verziji, koja je do Konstantinopola došla nekim posredstvom iz Hrvatske, najvjerojatnije preko kneza Zdeslava, jer znamo da je on u tom periodu jedini bio u Konstantinopolu, jer je tamo tražio pomoć. U konačnici Bizant ga je postavio na kneževsko prijestolje u Hrvatskoj. Idemo sad na drugi izvor. Riječ je o Gesta Regum Sclavorum ili Kraljevstvo Slavena, ili popularnije zvano Ljetopis popa Dukljanina. Tu se ne spominju Hrvati, ali se spominje seoba Gota u 6. stoljeću i onda su ti Goti u tom spisu popa Dukljanina preko noći postali Slaveni. I ta seoba se veže uz Stotilu. Idemo na treći izvor, Historia Salonitana Tome Arhiđakona, dakle iz 13. stoljeća. Slična priča, spominje se seoba u 6. stoljeću, također ajmo reći Slavena, da, također se spominju i Goti i ta seoba je vezana uz Totilu, gotskog kralja. Dakle, što je zajedničko svim ovim trima izvorima? Zajedničko im je da nema nikakvog spomena bilo kakve seobe krajem 8. stoljeća, bilo slavenskih skupina, bilo Hrvata specifično, već imamo dva izvora koji nekakve seobe spominju u 6. stoljeću i jedan koji spominje
u 7. stoljeću. Mislim da jasno je da kad imaš izvore iz kasnijih razdoblja, iz konkretno 10., 12. i 13. stoljeća, da je jako teško to uzeti sa 100% sigurnošću što on gdje piše, jer se naravno piše s odmakom vremena. Lako moguće da kroz stoljeća je došlo do drugačijih verzija originalne priče. Dakle, onda ono što se dogodilo je na neki način do 10. i kasnijih stoljeća došlo u nekoj izvrnutoj verziji. Međutim, ne može se zanemariti da 3 odvojena izvora, da niti jedan ni blizu ne spominje bilo kakve seobe krajem 8. stoljeća. Ono što još treba reći je da takvi izvori, iako se ne mogu onako uzeti kao da su 100% vjerodostojni, ne može ih se ni odbaciti pa reći eto sad je Porfirogenet nešto izmišljao. Kao, on je eto, znači Porfirogenet, kad gledate njegova djela, car Heraklije zapravo ne spominje se puno. Ako se uopće spominje, ja se ne mogu sjetiti izuzev te priče o doseljenju Hrvata. I sad da on doseljenje Hrvata baš veže od svih mogućih careva iz bizantske prošlosti za cara Heraklija, smatram da definitivno to nije sad čisti plod njegove imaginacije. Naravno da kada on piše da su Hrvati došli na zapovjed Heraklija, da su bili podložni Bizantu nakon toga, naravno da je to proilazi iz njegove vizije Bizantskog carstva kojem svi moraju biti podložni na određenim područjima Europe i Azije, jel tako? To je taj dio, propagandni dio je normalan. Ali ponavljam, ako veže se ta seoba striktno uz cara Heraklija od svih mogućih vladara, onda tu nešto mora postojati. Radoslav Katičić je dao zanimljiv prijedlog i on kaže da je to, da se onako ukratko izrazim, da to što Porfirogenet navodi da je Heraklije zapovjedio Hrvatima da dođu i pobjede Avare za račun Bizanta, da je to onako plod konstantne propagande s bizantskog dvora. Međutim, da bi se možda moglo razmišljati o tome da su Hrvati u doba Heraklija zapravo bili bizantski federati. A što su federati? Dakle, na neki način saveznici Rimskog carstva ili u ovom slučaju Bizantskog carstva koji su u službi tog carstva, dakle, ratuju protiv određenih neprijatelja, a za uzvrat dobivaju zemlju na kojoj su oni praktično samostalni, iako nominalno priznaju vlast vladara, iako vladar nema neki veliki autoritet nad njima. Ajmo sad se vratiti na ovaj članak, ili bolje rečeno rad Hrvoja Gračanina, i idemo sad u tu neku povijest istraživanja. Svi znamo da je do nekih zadnjih 20-30 godina uglavnom bila prihvaćena ova teorija da su Hrvati doseljeni u 7. stoljeću i uglavnom su se svi oslanjali na De administrando imperio. Dakle, Hrvoje Gračanin kreće od Ivana Lučića, koji je zapravo otac hrvatske povijesti, ali ja neću ići toliko daleko, idemo odmah na 19. stoljeće i onoga koji je prvi onako detaljnije razradio pitanje hrvatske seobe. Riječ je naravno o Franji Račkom. Franjo Rački piše da su Hrvati i Srbi na ove prostore doselili krajem 6. stoljeća. Uskoro je djelomično promijenio mišljenje i kaže da ostavlja mogućnost da su Avari prvo osvojili rimsku Dalmaciju, koju su potom zauzeli Hrvati za vrijeme Heraklija. Ono što moramo znati oko tih Avara je da u De administrando imperio stvarno piše da su oni osvojili Dalmaciju, no mi nemamo nikakvih arheoloških dokaza da su oni bili na području Dalmacije, tako da danas se uzima da ta priča nije bila točna, ali možda bi trebalo to okrenuti na razmišljanje da su ti, ajmo reći, autori De administrando imperia, govorim autori jer najvjerojatnije Konstantin Porfirogenet to nije pisao sam,
da su oni pregledavajući možda tu nekakvu dostupne spise u Konstantinopolu zaista negdje naišli na to da su Avari osvojili Dalmaciju i moguće je da je netko Dalmaciju osvojio, a da su to Bizantinci pripisali Avarima, a da se možda radilo o Slavenima koji su bili u službi Avara, jer znamo da je jako puno tih slavenskih skupina bilo u avarskoj službi, pa su takve skupine dobile i svoj naziv Avaro-Slaveni. To je sad moje nekako razmišljanje, ali nećemo ići dalje. Ferdo Šišić je razradio dodatno koncept Račkog i formulirao ga u znanstvenoj formi i zapravo to što on piše u njegovom kapitalnom dijelu Povijest Hrvata u vrijeme narodnih vladara je zapravo temelj za daljnje istraživanje. On kaže da je ključ za hrvatsku seobu, naravno on spominje tu i srpsku, jer po njemu su i Hrvati i Srbi integralni dio te slavenske seobe. Kaže da je ključ za to avarski neuspjeh kod Konstantinopola 626 i onda naravno ta teza ide dalje da nakon tog neuspjeha su Avari oslabili, što je bilo dovoljno onda da te slavenske skupine prođu kroz avarski kaganat i krenu dolje prema Panoniji, bivšoj rimskoj provinciji Dalmaciji, onda dalje možda na istok prema Meci i tako dalje. Kasnije se u znanosti javlja koncept dvostruke seobe. Što bi bio koncept dvostruke seobe? Dakle, smatra se da je prvo bila slavenska seoba, pa onda hrvatska seoba. Dakle, prvo su na ovo područje došli Slaveni, krajem 6. početkom 7. a onda poslije tog avarskog neuspjeha kod Konstantinopola, onda su došli i Hrvati koji su pokorili te starosjedioce. To je jedan koncept koji je bio dosta dugo vremena prihvaćen i u arheologiji i u povijesti umjetnosti, a sad nije baš da je to pretjerano utemeljeno u nekim povijesnim izvorima, više nekakav možda više je to bio nekakav možda slijed pokušaja da se jednostavno taj problem na neki način objasni. Gračanin dalje, dakle po njemu su Franjo Rački i Ferdo Šišić glavni predstavnici ovog slavenskog modela. Kada govorimo o hrvatskom doseljavanju, onda on idući model naziva kroato-slavenski model. Tu je naravno broj 1 za njega koji je započeo taj model, mislim on to tako dijeli, jel da? Je bio Vjekoslav Klajić koji kaže da su Avari i Slaveni osvojili Dalmaciju između 610. i 626. godine. Nakon avarskog poraza 626. Heraklije je pozvao Hrvate, a onda su Hrvati između 627. i 640. ratovali protiv Avara i Slavena te su osvojili Dalmaciju. Hrvati su nakon te pobjede podčinili Avare, Slavene i starosjedioce, dakle oni koji su još tu živjeli iz perioda Rimskog carstva. Nada Klajić tvrdi da su Hrvati došli iz bijele Hrvatske. Ona u ranim radovima navodi 2 hrvatske migracije, da se druga migracija dogodila oko 623. koja je bila neovisna od Avara i Slavena. Kasnije je prihvatila Margetićevu franačku teoriju koja smješta doseljenje Hrvata u kraju 8. stoljeća. I onda imamo nekakav, još što se tiče Nade Klajić, nekakvu još, ne znam kako to nazvati, nekakvo dodatno razmišljanje, ajmo reći, i ona govori da su Hrvati živjeli u karantani od 6. ili 7. stoljeća, a onda tijekom franačko-avarskih ratova migrirali u Dalmaciju. Dakle, to je malo sad, ako sam ja dobro shvatio čitajući te njene radove, dakle, Hrvati su, tu je ona na neki način valjda pokušala uklopiti svoje mišljenje u Margetićevu teoriju. Dakle, Hrvati su došli u Dalmaciju, tamo negdje u 6. 7. stoljeću, migrirali u karantaniju, tamo bili do kraja 8. stoljeća i onda na franačku inicijativu ponovno došli u Dalmaciju. Nema
nekih uporišta za to, ali moramo shvatiti kontekst vremena i kako je tad povijest funkcionirala kao znanost, jel da, i kako su povjesničari razmišljali. Radoslav Katičić tvrdi da su prvo Avari i Slaveni osvojili Dalmaciju između 612. i 619. Da Hrvati dolaze u drugom valu seobe Slavena. Prihvaća povijesnu točnost priče o Herakliju, dakle što piše u De Administrando Imperio, i smatra da je dogovor Hrvata i Heraklija sklopljen oko 623. godine. Nadalje, Ivo Goldstein, koji se prije jedno 20 godina, 30 čak, bavio zapravo hrvatskim ranim srednjim vijekom, nije se toliko bavio 20. stoljećem i on je zapravo doktorirao na srednjem vijeku, ne na 20. stoljeću, tako da je to to je njegovo izvorno područje istraživanja. On daje prijašnju teoriju dvije seobe, da je prva slavenska, onda druga hrvatska. Imamo jednog starijeg povjesničara Mihu Baradu koji tvrdi da su Hrvati bili potomci Anta, a na Jadran su doselili pod avarskim vodstvom između 565. i 615. godine. Barada je tu zanimljiv jer to hrvatsko doseljenje smješta nešto ranije i ne dovodi ga nužno u vezu s Heraklijem. Krešimir Filipec, danas jedan od vodećih hrvatskih arheologa što se tiče ranog srednjeg vijeka, kaže da je smrt avarskog Kagana 630. bio događaj koji je pokrenuo dva vala migracija. U prvom valu su sudjelovali Hrvati i Srbi, a u drugom Bugari i drugi narodi. Povjesničar Ante Birin tvrdi da su Hrvati došli iz južne Poljske početkom 7. stoljeća, a u Dalmaciju konkretno došli između 626. i 641. godine. To su bili ovi dva modela koja su usko vezana uz nekakvu slavensku teoriju, dakle da su Hrvati slavenska skupina, jel da? Sad idemo na neslavenski model koji danas nije baš prisutan u znanosti, ali moramo ga spomenuti jer je ipak dio te povijesti istraživanja. Kerubin Šegvić je tvrdio da su Hrvati gotskog porijekla, a to je temeljio na jednom pojmu iz pisanih izvora gdje se spominju Hrot, sad ću možda krivo ovo pročitati, ali onako pokušat ću što sporije čitati da bude vam jasno. Hrothgutans, dakle u prijevodu slavni Goti, i onda su ta skupina koja je tako, ajmo reći, nazivana je slavenizirana i iz tih Hrothgutansa su nastali skraćeno Hrvati. To je njegova teorija. Prije nego što se detaljnije dotaknemo Luje Margetića i njegove franačke teorije, on je svoj nekakav znanstveni obol dao i u ovom neslavenskom modelu. On tvrdi da su Hrvati turkijsko pleme i da im ime dolazi od bugarskog vladara Kuvrata. Nakon Kuvratove pobune Hrvati su postajali prema njemu vladajući sloj unutar avarskog kaganata, a njihov identitet su preuzeli graničari gdje je zapravo dominirala slavenska populacija. Dakle, on tvrdi da ovi graničari na granicama avarskog kaganata su preuzeli taj hrvatski identitet, a ti graničari su bili slavenskog porijekla jer je kao to bilo nekakvo slavno ime, pa eto da dobiju na važnosti, preuzeli su taj identitet. Međutim, hrvatsko ime se stvarno javlja kasnije, nakon raspada kaganata. Vi kad gledate hrvatsko ime, ne javlja se samo u Dalmaciji, već i gore prema Poljskoj, a javlja se na granicama bivšeg kaganata. Međutim, problem s tom teorijom je da se hrvatsko ime javlja točno van tih granica, a prema ovoj teoriji, nekoj logici da bi ova teorija bila održiva, bi se onda trebalo javljati unutar granica tog kaganata. Dakle, da pojednostavimo, da bi ova teorija bila točna, onda Hrvati ne bi trebali biti u Dalmaciji, već bi se njihovo ime prvo trebalo javiti, ne znam, oko rijeke Drave ili u toj južnoj Panoniji gdje je bila sama granica avarskog kaganata kasnije, jel da?
Idemo sad na franački model koji je danas dosta popularan, gdje recimo dosta danas povjesničara tvrdi da su Hrvati doselili krajem 8. stoljeća na područje Dalmacije. Tu je teoriju popularizirao Lujo Margetić, koji je, čini mi se, krajem 70-ih napisao jedan ogroman članak gdje on detaljno analizira De administrando imperio i gdje, to jest ne čitavo djelo, već djela koja se već poglavlja koja se bave Hrvatima, i on je tu došao do zaključka da su Hrvati doselili se pod franačkim vrhovništvom. Kasnije, to je bitno možda za naglasiti, Lujo Margetić je sam napustio tu franačku teoriju. Dakle, napustio ju je. Tijekom, ajmo reći, u drugoj polovici 90-ih, a vrhunac je zapravo ta teza doživjela 2000. na jednoj izložbi Hrvati i Karolinzi. Mladen Ančić je bio taj, dakle hrvatski povjesničar, koji je išao dalje u dodatnu razradu te Margetićeve teze. I zapravo je njegova razrada sljedeća. Kaže, arheološki materijal iz ranog karolniškog perioda je dokaz da su se Hrvati doselili krajem 8. stoljeća. Doseljenje Hrvata je bio dio planske migracije koju su pokrenuli Franci. Hrvati su se pokrenuli na inicijativu Karla Velikog iz istočne Češke i južne Poljske, bili su dio organizirane vojske raznih slavenskih družina, a koju je vodio Vojnomir, sudjelovali su u ratu protiv Avara koji je pokrenut 796. godine. Hrvati i druge slavenske skupine dolaze u Dalmaciju kako bi zamijenili avarsku vlast. Ovu tezu podržavaju danas povjesničari poput Nevena Budaka, arheolozi poput Jakšića, pokojni Marasović i sl. Ono što sad ja ću dati svoje mišljenje oko ove teorije o dolasku krajem 8. stoljeća. Mislim da tu imamo jedan bitan problem. Dakle, problem je po meni prvi, da ako su Franci ti koji su doselili Hrvate krajem 8. stoljeća, onda je jednostavno pitanje zašto Franci u svojim izvorima ne spominju Hrvate. Spominju Slavene u Dalmaciji, spominju Dalmaciju, spominju dakle ove prostore, dakle uz istočnu Jadransku obalu, ali Hrvate u tom periodu, dakle na kraju 8. i početkom 9. ne spominju jednom jedinom riječju. Ako je čitav narod doseljen na franačku inicijativu, onda se čini, ili narod, ili ako hoćete ratnička skupina, ili kako god želite tumačiti te migracije, onda se nekako nameće, logika nalaže da taj narod bude spomenut u brojnim pisanim izvorima koji se vežu uz Franke tog doba. Nadalje, da se vratim na priču o Origogentisu, dakle priča o postanku naroda, ajmo reći. Ako su Franci zaista odigrali toliko veliku ulogu u doseljenju Hrvata, meni je osobno nemoguće da ta uloga na bilo koji način ne bude zabilježena u tom Origogentisu. Konkretno, u tom Origogentisu, ako ga detaljno čitate, Hrvati su pobijedili Avare, ali to se ne spominje toliko. Puno više se opisuje rat sa Francima, kojeg ne možemo još detektirati kad se dogodio, ali su Franci u tom hrvatskom Origogentisu izraziti negativci, gdje se piše da bacaju hrvatsku djecu životinjama koje onda ih jedu i tako dalje. Dakle, to je priča, jel da? Ali je moja poanta da je nemoguće da u toj mjeri su oni prikazani isključivo kao negativci i da nema apsolutno nikakve ni trunke nečega da se možeš uhvatiti da evo, Franci su doselili Hrvate. Što se tiče arheologije i karolniških materijala, sigurno da su tu arheolozi kompetentni, no i kod arheologa imate različita razmišljanja. Činjenica je da, naravno što je logično, krajem 8. i početkom 9. stoljeća imate
velik broj karolniškog materijala koji je pronađen u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, dakle na području te Dalmacije, ali to nije dokaz da su Franci doselili Hrvate, već da su Franci se politički ovdje angažirali, naravno da je onda dolazilo njihovo oružje i sve druge materijalno karakteristične stvari za njih. Dakle, po meni, po mom mišljenju, ova teza o kraju 8. stoljeća je jako teško dokaziva. Sigurno da je možda lakše ići u tom smjeru zato što mi nemamo nikakvih pisanih podataka osim nekakve 2-3 natuknice možda za ovu našu istočno-jadransku obalu u 7. i većinu 8. stoljeća. I onda je nekako lakše ići, ja bih to nazvao linijom manjeg otpora, i onako jednostavno sve preseliti na kraj 8. stoljeća kad istočno-jadranska obala je ponovno živnula, došla u fokus tih nekakvih aktivnosti velikih carstava, jer Franačko i Bizansko carstvo se tu susreće, sukobljava, i onda je možda na taj način lakše objasniti tu nekakvu rupu od 2 stoljeća. Nismo se doselili u 7. stoljeću, doselili smo se krajem 8. Međutim, kažem, ti nekakvi argumenti su mi osobno jako tanki. U ovom momentu ne možemo dokazati ni 7. ni 8. stoljeće, ali bih rekao da je 8. stoljeće kao takvo u ovom momentu teže dokazivo. Jer padamo na prvim stvarima, na pisanim izvorima. Jer, arheologija je znanost koja što se tiče ranog srednjeg vijeka pomaže da se bolje razumije povijest. Ali povijesti nema bez pisanih izvora. Ne možemo povijest napisati na temelju arheologije. To je moje mišljenje. Dakle, arheologija jako puno pomaže s nekim otkrićima, ali tu nema pisanih izvora. A pisani izvori krajem 8. i početkom 9. stoljeća, franački pisani izvori, ne spominju Hrvate. Slavene spominju, ali ne Hrvate. I još ću jednom ponoviti, ako su zaista Franci doselili Hrvate, onda bi valjda to ostavili bi neki trag po tom pitanju, ili bi u najmanju ruku znali za njihovo ime. Prelazimo sad na još neka nova istraživanja, novi pristup ovoj materiji. Vjerojatno je dosta vas čulo za Daniela Gina. Ja ću ga nazvati hrvatskim povjesničarom, iako je on naravno preselio u Australiju i čini mi se da i radi tamo, ali on je vrlo često i u Hrvatskoj. On je zapravo sad, ja bih to nazvao, pripadnik nekakve postmodernističke struje gdje se apsolutno sve propitkuje, apsolutno sve se propitkuje, ponovno analizira i povijesni izvori i arheološki materijal. On tvrdi da na području Dalmacije u 6. i 7. stoljeću nema keramike praškog tipa, što bi potvrđivalo seobu Hrvata ili slavenskih skupina. Nalazi koji se pripisuju slavenskim skupinama datiraju se u 8. i 9. stoljeće. On tvrdi da nema masovne migracije jer ne postoji arheološki lokalitet koji bi sugerirao masovno uništenje. Kada govorimo o tim lokalitetima koji bi potvrđivali masovno uništenje, u Dalmaciji za sada nemamo. Imamo jedan u Istri koji se zove Nezakci i koji potvrđuje zapravo masovno uništenje stare populacije ondje, ali da, Gino je naravno u pravu kad tvrdi da nema ništa na području Dalmacije. Prema Ginu on zapravo s tim postmodernističkim pristupom on tvrdi je li uopće bitno u jednom svom članku ili čak knjizi, ne mogu se sad sjetiti, pita sam sebe i čitatelje je li uopće bitno jesu li se Hrvati doselili ili ne. To je naravno legitiman način razmišljanja, ali ja bih rekao da je bitno pokušati doći ne možemo doći do onoga ne možemo 100% doći do onoga što se prije dogodilo, ali barem da se pokušamo približiti. Nakon Gina imamo Gorana Bilogrivića, on je napravio jedan sjajan doktorat, dakle mislim da je to bilo, mentori su mu bili Neven Budak i Mirja Jarak, dakle profesor povijesti, profesorica
arheologije, dakle oboje su stručnjaci za srednji vijek, on je ponovno preispitao arheološki materijal, jer je, čini mi se, prvenstveno mu je arheologija broj 1. On kaže da nalazi sugeriraju diskontinuitet između kasne antike i ranog srednjeg vijeka. On tvrdi da je moguće da su se Hrvati doselili u prvoj polovici 7. stoljeća, ali za sada konkretnog dokaza nema. I tu se vraćamo na onu priču o arheologiji. Dakle, arheologija nam je iznimno bitna za rani srednji vijek i samo daljnja istraživanja nas mogu dovesti na pravi put, to jest pokušati nas dovesti na pravi put. Problem sa Slavenima u tom 7. stoljeću je da oni koriste paljevinska groblja i kao takva su sigurno teža za naći. Nekolicina njih je nađeno, međutim planirao sam možda, dakle ovo sa ovim povijesti, istraživanja i općenitom nekom pričom o doseobi, to mi je zapravo bio plan kao da napravimo nekakav uvod u širu temu gdje bi možda odvojeno se bavili o teoriji o doseljenju u 7. stoljeću i o teoriji o doseljenju u 8. stoljeću, da vidimo baš detaljno analize jedne i druge strane i da onda možda pokušamo naznačiti i pluseve i minuse i jedne i druge teze. Dakle, cilj ovog videa mi je bio da onako uđem u tu tematiku koja je jako kompleksna, da jednostavno možda osvijestimo da ne možemo, da je u našim zapravo pjesmama popularno govoriti o stoljeću 7. no da to baš nije 100% sigurno, ali da je u ovom momentu po meni, kako bi, je li bolje reći vjerojatnije od 8. stoljeća ili je bolje možda reći manje nevjerojatnije od 8. stoljeća. To ne znam, ali evo, hvala vam na pažnji. Mislim da je malo video kompleksan, tako da se treba dobro skoncentrirati, ali evo, lijep pozdrav svima.